Sutra će na Jadranu biti pretežno sunčano, a u unutrašnjosti uz postupni porast na oblake sa sjeverozapada. Na kopnu će mjestimice pasti i malo kiše ili poneki pljusak u sjeverozapadnim i gorskim područjima već sredinom dana, a prema večeri i drugdje. Slab do umjereni jugozapadnjak postupno će okrenuti na sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a kasno poslije podne ojačati. Na Jadranu slabo do umjereno jugo uz obalu i jugozapadnjaka navečer će na sjevernom dijelu zapuhati umjerena bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 12 do 17 u gorju niža, a najviša dnevna većinom od 22 do 27 Celzijevih stupnjeva. Sutra će u našoj županiji biti vedro i sunčano uz slab jugozapadni i zapadni vjetar i temperaturu zraka koja će se kretati oko 23 Celzijeva stupnja. U gradu će biti vedro i sunčano, a slab zapadni vjetar u noći će okrenuti na slabu buru. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će 17, a najviša dnevna 23 Celzijeva stupnja. U danima pred nama bit će uglavnom vedro i sunčano uz nešto više oblaka u nedjelju. Bit će tiho, a temperatura zraka kretat će se oko 23 Celzijeva stupnja. Povoljne biometeorološke prilike većini bi ljudi trebale donijeti miran san i dobro raspoloženje. Kod kroničnih bolesnika ne očekuju se poteškoće uzrokovane vremenskim utjecajem.